Poštovani predsjedniče Bogović, drage članice i članovi Slovenske ljudske stranke, dopustite mi da vam ovom prilikom u svoje osobno ime, kao ime svih članica i članova Hrvatske seljačke stranke, uputim srdačne čestitke povodom obilježavanja 25. obljetnice postojanja vaše stranke. Slovenska ljudska stranka već četvrt stoljeća djeluje u interesu slovenskog naroda, promičući demokratske principe u domovini i regiji. Danas, kada i Hrvatska pristupa zajednici europskih naroda, čast nam je i privilegij imati vas kao partnera na tome putu i s veseljem očekujemo buduću uspješnu suradnju kroz zajednički rad na očuvanju demokršćanske vrijednosti te zaštiti i jačanju slovenskog i hrvatskog sela i seljaka. Čestitam vam na vašim uspjesima u proteklih 25 godina, te vas sve srdačno pozdravljam našim tradicionalnim pozdravom: vjera u Boga i seljačka sloga.